Bok, ja sam Mirjam Šutalo, imam 18 godina i dolazim iz Hrvatske. U slobodno vrijeme volim šetati, družiti se sa prijateljima, obitelji i naravno putovati kada mognem. Da, imam kućnog ljubimca, imam psa, zove se Luca. Ne bih baš rekla da imam nekog kao idola u svijetu modelinga, ali mislim da je vrlo važno pronaći inspiraciju u nekom poslu kojem radiš, tako da jako mi se sviđa rad Naomi Campbell, Karli Kloss, Kate Moss, Cara Delevingne, slično. Mislim da ću uspjeti u svijetu modelinga zato što sam jako uporna, željna sam raditi, a i što je jako bitno, voljna sam uvijek naučiti nešto novo, ispraviti svoje greške i poboljšavati se u svojem poslu s godinama. Kada bi zaradila prvi milion, prvo bi dobro razmislila na što bi potrošila novce, a vjerovatno obitelj, prijatelji i naravno mnogo toga u dobrotvorne svrhe.